rate. Kako vi vidite ovo nepostojanje ujednačene sudske prakse u slučaju švicarac? Vidjeli ste kako je upirano, vidjeli kako je upirano u sudu Varaždinu? Sudu Varaždinu vidio sam. Dakle, koliko sam upoznat, a nešto sam upoznat, Vrhovni sud još nije zauzeo stav. Onaj koji je zadužen za ujednačenu sudsku praksu po zakonu je Vrhovni sud. Prema tome, bilo bi dobro da zauzmu stav. Vidim da je niži sud se opravdao time da ne može se vječno čekati. Prema tome, vjerovatno će nakon ovih presuda nižih sudova doći u žalbenom postupku na viši sud, pa će onda morati zauzeti stav. U konačnici, barem u reviziji. Može li to biti prekasno za sve korisnike kredita koji očekuju i barem se nadaju mogućnosti nekog oštećenja i konverzije? Ako dobiju zateznu kamatu, to će biti nekakva zadovoljština, dobit će više nego da su im ti novci ostali uračeni na banci. Ali da, sporo, bilo bi dobro da se te stvari rješavaju, obzirom na to već traje 10 godina ta cijela priča.